pjesma, ona jesu iz ovih oproštajnica, kao najavu za tribinu koja kreće od srijede, sljedećeg tjedna. Zove se Zelena tribina, na toj tribini koja će biti kao serijal do nove godine, bit će 7 takvih tribina. Karta će svirati, on mora sve svirati na temu životinje iz tabala, zbog toga što se tribina zove Zelena, iz razloga što ću prezentirati hrvatske pjesnike od 15. stoljeća do danas koji su pisali o stablima i one koji su pisali o životinjama, tako da se vidi da su zapravo Hrvati jedan kulturan narod. Naprimjer, Marko Marulić je napisao prvu zoozaštitarsku pjesmu u Hrvata o svom psu kojeg su ubili, a ima i stabala u 15. stoljeću i 16. pjesama o stablima. Dakle, ja dajem svoj prilog kao foršpan za tu Zelenu tribinu koja počinje u srijedu sa 2 pjesme. Jedna se zove Sretnica. Koliko sam samo sretna, koliko imam stabala, kako sam bogata jer sva su moja i rastu, sama sam ih na svojoj zemlji svojim rukama posadila i ptići u njihovim gnjezdima, samo su moji, i pjev ptica i zujanje pčela i šum njihovog lišća i debla koje se daju grliti da mile volje i krošnje, sada već toliko goleme da jedva vidim nebo. Tako bih rado sve moje nabrojala, ali kakva bi to bila pjesma nalik na popis za kupnju u dućanu. Ramena me kad bole od grljenja moj stabala. Legnem između njihovog korijenja i pjevam im uspavanke. Čitam im svoje nove pjesme, uređujem im bršljan i mahovinu. Preklinjem ih da me ne predaju zaboravu kad me nađive, da njihove grančice svake noći navrate u moju urnu i miluju me po čelu i obrazima. Kako li sam bogata i sretna, koliko samo imam stabala. To je jedna iz foršpana za Zelenu tribinu, a druga je malo krvavija. O ljubavi za životinje. Ljudi uvijek prevare životinje. Govore kako su im drage, maze ih, pa ih kolju i jedu. Deru im polumrtvima kože za svoje cipele i kapute, kao vole ih, pa na njima mjesecima rade krvave pokuse. Bacaju ljubimce u sezoni ljetovanja iz jurećih automobila, na smrti srpljuju ženke za rasplod čistokrvnih pasmina, prodaju mladučad za meso nakon što su se s njima naigrala djeca. Ubijaju ih iz obijesti po lovištima, drže ih na životu u smradu i mraku uzgajališta, tovara na njih preteške terete, transportiraju ih u klaonice poput vreća krumpira, jašu ih do iznemoglosti, pretuku na smrt kad su loše volje. Ljudi oduvijek ravnodušno iz koristoljublja izdaju životinje, a one im pokoljenjima, unatoč svim užasima, vjeruju i služe. Volimo i nizna dolazati postupu, nećete na ovu tribinu. Sad može raditi ko šta hoće. Može recimo Zvonko pročitati jednu pjesmu, kantor ako nije previše može još nešto ocijeti, onda odite doma jer moje tribine, pa tako i promocija u pravilu ne traju dulje od 1 sata. Ja to odštopam.